dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, reče Isus svojim učenicima: Neće u kraljevstvo nebesko ući svaki koji mi govori gospodine, gospodine, nego onaj koji vrši volju oca mojega koji je na nebesima. Mnogi će me u onaj dan pitati: Gospodine, gospodine, nismo li mi u tvoje ime prorokovali, u tvoje ime đavle izgonili, u tvoje ime mnoga čudesa činili? Tada ću mu kazati: Nikad vas nisam poznavao. Nosite se od mene, vi bezakonici. Stoga, tko god sluša ove moje riječi i izvršava ih, bit će kao mudar čovjek koji sagradi kuću na stijeni. Zapljušti kiša, navale bujice, duhnu vjetrovi i sruče se na tu kuću, ali ona ne pada, jer utemeljena je na stijeni. Naprotiv, tko god sluša ove moje riječi, a ne vrši ih, bit će kao lud čovjek koji sagradi kuću na pijesku. Zapljušti kiša, navale bujice, duhnu vjetrovi i sruče se na tu kuću i ona se sruši. I bijaše to ruševina velika. Kad Isus završi ove svoje besjede, mnoštvo osta zaneseno njegovim naukom. Ta učio ih je kao onaj koji ima vlast, a ne kao njihovi pismoznanci. Poštovani slušatelji, danas se crkva spominje svetog Ireneja Lionskog, biskupa i velikog teologa drugog stoljeća. Zanimljivo je primijetiti da njegovo ime Irenej znači mir. I doista je sveti Irenej svojim načinom djelovanja u crkvi promicao mir. Njegovo ime bilo je u skladu s njegovim životom. To vidimo iz primjera kada je u tom vremenu u crkvi nastao spor oko ispravnog slavljenja datuma Uskrsa. Irene je bio jedan od biskupa koji su se kod tadašnjeg pape zalagali da ne postupi preoštro prema onima, prema kršćanskim zajednicama u Aziji, koje se u tom trenutku nisu slagale s mišljenjem svih ostalih i da ih ne isključi zbog toga iz crkve. I taj je spor, Bogu hvala, sretno razriješen, na kraju su se sve kršćanske crkve složile. Nadalje, on je napisao jedno poznato djelo protiv hereza, jer u to vrijeme mnoga su krivovjerja se proširila, ali sam je rekao da njegova namjera kod pisanja tog djela nije bila osuda heretika, nego ljubav da one koji krivo misle da ih pridobije za Isusa Krista. I to nam govori o njegovoj kršćanskoj izgrađenosti i plemenitosti. Dakle, pitanje motivacije zbog čega nešto činim ili ne činim je neobično važno za nas kršćane. Vidimo u današnjem evanđelskom odlomku kako Isus kaže da će ga mnogi pitati i govoriti mu: nismo li mi u tvoje ime činili čudesa, prorokovali, izgonili zloduhe? A njegov odgovor bit će, kaže Isus, nikad vas nisam poznavao, nosite se od mene vi bezakonici. Dakle, kako je to moguće da su činili takva sjajna djela, a Isus kaže da nisu zapravo bili njegovi? Očito je motivacija njihova bila pogrešna. Očito u njihovoj motivaciji nije bilo prave ljubavi, nego više težnja za nekakvom čašću i moću koju će postići kroz činjenje velikih stvari vidljivih drugim ljudima, koji će onda tome pljeskati i diviti se. Oni koji idu za ljudskom hvalom, za čašću, za moći, u pravilu onda zanemaraju činjenje mnogih drugih dobrih djela koja nisu tako vidljiva ljudskom pogledu, koja su skrovita u jednostavnosti svakodnevica.
Sveta mala Terezija vezano uz ovo rekla je jednom: "Shvatila sam da su bez ljubavi sva djela samo ništa, pa i najsjajnija kao uskrisivanje mrtvih." Isus jednom prilikom upozorava svoje učenike kad su mu došli natrag iz poslanja nakon što su mnoge opsjednute oslobodili od zloduha, pa radosno to došli javiti Isusu. Isus im kaže: "Ne radujte se što vam se duhovi pokoravaju, nego radujte se što su vam imena zapisana na nebesima." Dakle, ne radujte se zbog te duhovne moći, autoriteta koji vam je Bog dao, nego zato što se njegovi, što ste od njega voljeni, imena su vam zapisana na nebesima. Kada dakle u motivaciji našoj nije ljubav, nego nekakva vrsta koristoljublja, sve što čovjek gradi na takvoj motivaciji srušit će se kad tad, jer to je kao gradnja kuće na pjesku i to neće proći na ispitu života pred Bogom. Sveta mala Terezija shvaćala je to, pa je ovako rekla: "Samo je jedno bezuvjetno potrebno, velika, jaka i vjerna ljubav s kojom se ispunjavaju svakodnevne dužnosti, sasvim svejedno gdje smo postavljeni, jesmo li u školi ili na radnom mjestu, kod kuhinskog lonca ili u staji, služimo li bolesnicima ili sami ležimo bolesni. Bog ne gleda na veličinu naših djela, nego samo na ljubav s kojom se ona obavljaju." I sveta majka Terezija jednom je rekla: "Što možeš učiniti za mir u svijetu? Idi kući i voli svoju obitelj." Evo, draga braćo i sestre, koji pod smokom slušate Božju riječ, mi smo kršćani i nosimo kršćansko ime. Trudimo se mi biti u skladu s tim imenom, u velikim i malim dijelima svoga života, onima koja su vidljiva pogledima drugih i još puno više onima skrovitima. Često ispitujemo svoju motivaciju. Zašto nešto činim ili ne činim i zašto za nečim težnim? I ako primijetimo da u našoj motivaciji unutarnjoj ima nesebične ljubavi prema Bogu i bližnjemu, s time onda nastavimo. A ako vidimo da je u našoj nutrini, u podlozi naših djela pogrešna motivacija, posvijestimo si to i nastojimo to mijenjati i molimo Duha Svetoga da nas On mijenja i iznutra preobražava. A sve ono što gradimo na motivaciji nesebične ljubavi prema Bogu i bližnjemu, bit će kao kuća izgrađena na čvrstom temelju i proći će na ispitu života pred Bogom. Neka nam zagovor svetog Ireneja svima pomogne u tim nastojanjima. Amen.